Za sve one koji su čuli za Brač Film Festival, ali i za one koji nisu, nalazimo se na pravom mjestu, u pravo vrijeme i sa pravom osobom. Danas je s nama Bruno Mustić, mladi voditelj projekta Brač Film Festival, s kojim je 2017. godine osvojio nagradu za najboljeg mladog voditelja projekta na Project Management Awards. Za početak, dragi Bruno, reci nam neke zanimljivosti o sebi, tko si, odakle si, čime se baviš i što radiš u slobodno vrijeme. Znači, ja sam Bruno, imam 24 godine, inače sam iz Splita. Tamo sam počeo svoju nekakvu filmsku karijeru na principu nekog hobija, a nastavio sam je dalje studirajući u Zagrebu filmsku i TV režiju na Akademiji dramske umjetnosti. I nakon Zagreba sam završio magisterij u Londonu iz filmskog menadžmenta, odnosno filmskog poslovanja. Sad se trenutno nalazim u Londonu gdje živim i radim u jednoj produkcijskoj kući, a paralelno zajedno s time kao nekakav svoj hobi i nešto iz duše radim na Pula Film Festivalu i pokrenuo sam Brač Film Festival o kojem ćemo danas i pričati. Pa evo, kao što smo rekli, Brač Film Festival je tvoj projekt s kojim si za 2017. godine nama predstavio i odnio titulu najboljeg mladog voditelja projekata. Pa možeš li nam reći nešto više o samom projektu, kako on započeo, koliko dugo već traje i zapravo nas zanima cijeli razvoj projekta, od kada je započeo, od sve do danas. Brač Film Festival započeo sam 2015. godine zajedno sa svojim tadašnjim kolegama na Akademiji u Zagrebu. Nastao je iz nekakve želje da se stvori nekakvo centralno mjesto na kojem će se mladi filmaši, ne samo iz Hrvatske nego iz naše regije, iz Europe, moći okupljati. Ja sam obiteljski ljetovao na otoku Braču, znači cijeli svoj život. Tamo sam isto i volontirao, tamo je postojao još jedan filmski festival dokumentarnog filma na koji sam isto volontirao. Tamo sam snimio svoj prvi dugometražni igrani film, Glazbena kutija. I nekako mi je jako prirodno došla lokacija da se odlučim za Brač. Pogotovo zato što su direktor turističke zajednice gospodin Ivan Cvitanić i gradonačelnica gospođa Ivana Marković zajedno sa producenticom Supetarskog lita Jasnom Damjanović bili jako su podržavali tu ideju da to stvorimo, vjerovali su u nas i zapravo cijelu tu projektnu dokumentaciju koju sam ja napisao nisam imao nikako potkrijepiti. Znači, ja sam došao tamo kao klinac sa 18 godina i rekao sam želim napraviti filmski festival zajedno sa mojim prijateljima s akademije i oni su vjerovali u to i to se sad izrodilo u nešto što je, evo, završili smo ga baš nedavno, 5. izdanje, kina su rasprodana, neko jako lijepa priča zapravo. Na Brač Film Festivalu sudjeluje preko 50 ljudi u organizaciji, otprilike 20-25 volontera i 20 članova organizacije, znači našeg tima, koji dolaze iz cijele regije. Najviše nas je iz Hrvatske, ali imamo i ljude iz Slovenije, iz Srbije, iz Bosne i Hercegovine, iz Crne Gore. Tijekom cijele godine mi radimo na razvoju tog projekta i onda u ljeto, u 8. mjesecu, realiziramo taj festival. Festival je znači namijenjen s ciljem promocije mladih filmaša i zapravo debitanata. Mi imamo program koji se dijeli filmski program koji se dijeli na 3 kategorije. Jedan je znači dječji program, to su jutarnje projekcije u osnovnoj školi Supetar gdje na neki način pokušavamo odgajati djecu da steknu naviku odlaženja u kino i gledanja filmova. Te projekcije su jako lijepe i rasprodane. Ove godine smo morali napraviti dodatnu projekciju od količine djece koja nisu mogla ući. Također imamo i kratkometražni program u kojem prikazujemo filmove studenata filmskih akademija iz cijele Europe i na kraju imamo i dugometražni program u ljetnom kinu gdje prikazujemo debitantske, znači prve ili druge filmove autora. Tako da program je nekako namijenjen od mladih filmaša za mlade filmaše. Organizaciju festivala čini preko 50 ljudi iz cijele regije. Tu je nas 4 koji smo u upravnom odboru koji donosimo zajednički sve bitne odluke vezane za strategiju, misiju i viziju festivala, a onda imamo i kolege iz organizacijskog tima koji nam pomažu više-manje s logističkim stvarima. Imamo voditelja hospitality, presa, marketinga, znači sve podijeljeno kako bi pravi jedan festival, odnosno jedna nekakva firma trebala funkcionirati. I jako mi je drago vidjeti da tijekom ovih 5 godina se razvila mreža ljudi koji su se upoznali na festivalu, koji su nam došli i kao volonteri, i kao gosti iz kratkih filmova, i kao organizatori.
ljudi su se povezali, ljudi su počeli međusobno surađivati, razmjenjivati iskustva i znanja i to je zapravo, rekao bih, jedna najpozitivnija stvar cijelog tog festivala. Jer festival, cilj mi je bio da on ne živi samo ta 3 dana koliko ga mi radimo, nego da živi tijekom cijele godine. To se zaista sad dogodilo, evo nakon 5 godina se to nekako rađalo i to je sad postalo nekakva rutina i samo će se nastaviti dalje. Koji ti je nekako najljepši dio cijelog projekta Brač Film Festival? Najljepši dio mi je što zapravo svi mi iz organizacije smo volonteri. Znači, nitko to ne radi iz nekakvih financijskih razloga. Svi mi imamo druge poslove kojima se bavimo. Znači, ja se bavim filmskom produkcijom, kolegica producentica radi reklame i tako dalje. Svi mi imamo naše dnevne poslove, a svi ovo radimo iz nekakve ljubavi i prema Braču i prema filmovima. I radimo s nekim ciljem da napravimo nešto pozitivno u Hrvatskoj, da udružimo mlade ljude, da potaknemo ih da i dalje radu, da se razvijaju. Znači nekakav taj plemeniti cilj mi je najljepši kad svi dođemo dolje i kad ja vidim da svi ti ljudi rade dan i noć. Naša producentica sad zadnju večer nije spavala festivala. Nije spavala jer je ujutro morala sa nekim sponzorima se naći i trebala se... I ona to radila bez ikakvog problema. Znači kad se tako nekakva energija stvori, zaista je pozitivna i zaista je to lijepa stvar, znaš. Spomenuo si Pula Film Festival, pa možeš reći par riječi o njemu. Na Pula Film Festivalu sam počeo raditi pred 8 godina i to je isto jedna priča koja je počela zapravo sasvim slučajno. Ja sam tada snimao svoj kratkometražni igrani film Red Handed, koji mi je bio cilj s njim se prijaviti na prijemni ispit za Akademiju u Zagrebu. Jer na Akademiju u Zagrebu je jako teško upast, primao samo 5 ljudi, prijavljuje se njih preko 100. Ja sam snimio taj kratki film samo za Akademiju. I nešto mi nije dalo mira, ja sam rekao, ja ću to prijaviti na Pula Film Festival, iako sigurno neće proći tamo. I film je prošao tamo i kolege, zapravo tadašnji ravnatelji festivala, su me googlali kao ovaj klinac koji je sa 17 godina ušao u konkurenciju sa kratkometražnim programom. I vidjeli su da se ja bavim i web stranicama, tad sam još radio web stranice, programirao, dizajnirao i pitali su me je li želim asistirati u njihovom odjelu za web. Ja sam rekao može i tad sam počeo raditi i to se nastavilo evo sad proteklih 8 godina, sve do ove godine kada sam zapravo selektirao sam kratkometražni program ove godine ja, koordinirao sam međunarodni program, znači dogovaranje i ugovaranje filmova i od ove godine sam voditelj industrijskog dijela festivala, znači sve ovi networking eventovi, povezivanje hrvatskih filmaša sa stranim filmašima, cijeli taj segment sam ja vodio. To je jedna divna organizacija, to je naš najveći nacionalni festival, mislim i jedini nacionalni festival, u kojem rade jedni divni ljudi i producentica festivala Nataša Šimunov i ravnateljica Gordana Restović. Svi oni zapravo jako potiču mlade ljude i nama u timu, Pula Film Festival isto ima dosta mladih ljudi, potiču za rast, za razvitak, usvajaju nove ideje i kad neko te potakne da radiš, kad neko prepozna tvoj entuzijazam, to je zaista te potakne da još više radiš i da to radiš još bolje. Opet, ne iz nikakvih financijskih razloga, nego iz činjenice da napraviš nešto bolje i za sebe, i za filmsku industriju, nešto čime ja radim, i za Hrvatsku, i za sve te ljude. Tako da to mi je glavni razlog zašto ja svako ljeto se ja vraćam i u Pulu i na Brač. Biti osim što si osvojio titulu najboljeg mladog voditelja projekta kod nas na Project Management Awardsu, ti si osvojio 3. mjesto na svjetskoj razini na Young Project Manager of the Year. Pa možeš li mi ukratko reći kako si se tada osjećao, jesi li to očekivao i općenito kako ti je bilo u Finskoj? U Helsinkiju je bilo jako dobro, bilo jako hladno. Padao je snijeg tamo kad smo došli. Nisam znao što očekivati jer nikad nisam išao na takva nekakva natjecanja. Ali su to bila 3 dana prepuna radionica, predavanja. Upoznao sam druge mlade project menadžere iz cijelog svijeta. Povezali smo se, razmjenjivali smo naše iskustva i znanja i to je bilo dobro iskustvo jer sam ja tamo zapravo bio jedini sa nekakvim kulturnim projektom. Kolege koji su se isto natjecale, koji su dobili 1. i 2. mjesto su to više bili nekakvi tehnički projekti. Jedan gospodin je bio radio nekakav software za banku, druga je gradila domove za djecu koja obitavaju u bolnicama. Tako da kad sam ja tamo došao sa filmskim festivalom, malim filmskim festivalom na otoku Braču, mislio sam gdje sam ja ovdje upao, ali su mi oni otvorili nekakvu novu perspektivu na cijeli taj project management
rekli su mi neke stvari koje su meni pomogli u vođenju projekata, tako da je svakako bilo jako lijepo iskustvo i zapravo bi ga svima preporučio. S obzirom da je struka prepoznala vrijednost tvog projekta, zanima nas tvoje mišljenje, odnosno što ti misliš kakva je perspektiva mladih voditelja projekata u Hrvatskoj? Perspektiva mladih voditelja projekata u Hrvatskoj, rekao bih da je izazovna zbog cjelokupnog okruženja u kojem se nalazimo. Jako je teško u Hrvatskoj pokrenuti nekakav projekt, voditi ga. Kad kažem teško, mislim s obzirom na administraciju, birokraciju i tako dalje, ali vrijedi, ali isplati se to raditi. Kad imaš znanja vezana za project management i kad imaš potporu ljudi oko sebe, zaista svoje ideje i znanja možeš staviti tamo u svijet. Tako da mislim da mladi project menadžeri u Hrvatskoj, ima ih dosta, zapravo upoznao sam ih dosta i preko gala večera na koje idemo svake godine preko IPMA Hrvatske. Jako su pozitivni, dobri, entuzijastični i svi oni to rade iz nekakve ljubavi. Ono što bi ja recimo nekakva usporedba hrvatskih project menadžera koje sam ja upoznao, mladih project menadžera i ovih svjetskih koje sam upoznao u Helsinkiju, nekako mi se više čini da hrvatski imaju nekako dušu. Svi oni rade te neke projekte ono iz srca, iz ljubavi, znaš. Dok su stranci koje sam ja upoznao, ono, sve ide po PS-u, to je njihov projekt koji oni odrađuju, a Hrvati se mi smo se naučili boriti za naše stvari. I mislim da je to, da nam to svakako pomaže da i dalje guramo te projekte koliko god izazovno to bilo. Kako to da radiš vani, a vodiš projekt Brač Film Festival ovdje u Hrvatskoj? Pa meni je Hrvatska najljepša zemlja na svijetu i Brač Film Festival mi je i najljepši projekt na svijetu koji ja radim. Živim u Engleskoj čisto iz razloga što mogu raditi na nekim većim filmskim projektima na kojima u Hrvatskoj ne bi mogao. Ne zbog naše industrije, nego čisto zbog marketa, odnosno zbog tržišta koje je u Hrvatskoj malo i ne možeš raditi filmove kakve bi ja htio i kakve sam sad zaljubio. Znaš, kad sam ja bio mali, ja sam gledao sve blockbustere, Terminator, tamo. Preko tih filmova sam sad zaljubio u filmsku umjetnost. Meni uvijek je bilo stajati na filmskom setu je bilo wow. To je u Hrvatskoj dakako moguće, ima jako puno stranih servisnih produkcija koje sad dolaze u Hrvatsku i snimaju i tako dalje, ali meni je cilj nekako bio razvijati takve projekte. Znači ne samo ih odraditi, nego početi od developmenta, znači od ideje pa nastaviti dalje taj proces koji u Engleskoj mogu postići, recimo to tako, brže. Tako da u Engleskoj što se tiče poslovnih prilika i mog stalnog posla mi je puno bolje. Isto tako u Engleskoj je zapravo i središte, to je London je centar nekakve filmske industrije ovdje u Europi. Tako da tamo mogu upoznavati ljude i financijere i prodajne zastupnike i neke druge investitore koji nam ulažu u našu firmu koju ja tamo vodim. Što se ne bi bilo 100% moguće ovdje u Hrvatskoj. Zašto sad vraćam u Hrvatsku svako ljeto ovdje je čisto iz razloga što bih htio ta znanja i iskustva koja ja steknem u Engleskoj prenijeti ovdje i unaprijediti koliko god ja to mogu, unaprijediti našu industriju i naše tržište. Što najviše cijeniš kod svojih suradnika i kako ih zapravo biraš u tim? Kao što sam rekao, na Brač Film Festivalu radi preko 50 ljudi, znači trebalo je imati nekakav proces kako zapravo odabrati sve te ljude koji će raditi na festivalu, jer se na naše natječaje za volontiranje primjerice prijavi puno više ljudi nego što ih mi možemo prihvatiti. Jedne godine nam se preko 1000 ljudi prijavila, imali smo 20 mjesta za volontere. Što se tiče kako ja odabirem volontere, imamo njihove video prijave, znači oni moraju poslati svoje video prijave i iskazati njihovo iskustvo dosadašnje, znači gdje su radili, što su radili i zašto bi oni baš voljeli raditi na Brač Film Festivalu. Što se tiče organizatora, kako biram svoje suradnike? Jednostavno pokušavam vidjeti koja je njihova vizija projekta na kojem ja radim, odnosno projekta na kojem želim da oni rade. I ukoliko nam se vizija slaže, onda je to dobar početak. Zato što onda oni znaju da ulažu sebe u nešto u što vjeruju. Ako uložiš sebe u nešto u što ne vjeruješ, onda to nema smisla raditi. Tako da svi suradnici s kojima ja radim vjeruju u Brač Film Festival, vjeruju u taj projekt i onda je zapravo lijepo raditi s njima. Znaš, mi nikad nemamo nikakve svađe, prepirke, ništa, a nas je preko 20 i cijele godine radimo. Zato što svi se trudimo da idemo taj korak naprijed, svake godine da festival bude sve bolji i sve veći i ne znam jesam li sretan ili je to bila samo nekakva
mudra odluka, ali zaista svi suradnici, jako ih cijenim, jako ih poštujem i oni su jako entuzijastični i radišni. Bruno, hvala ti na svemu i na ovom lijepom razgovoru i vidimo se na gala večeri 17.12. Jako me veseli da se vidimo na našoj gala večeri jer Jan Cook Croatia je divan tim suradnika u kojem se svake godine vraćam se posebno iz Londona pred Božić u Zagreb da dođem na vašu večeru i zaista ste vi cure najbolje na svijetu.